grupa pod Ešalom, u čijem sastavu su inženjerijski vod, logistička satnija i vod veze, na čelu sa poručnikom Milom Baturinom. Dame i gospodo, prva pješačka bojna 126. Domobranske pukovnije, na čelu koje se nalazi njen zapovjednik, bojnik Milan Maločar. U sklopu prve bojne nalazi se i MB Bitnica. Druga satnija prve bojne. Treći pod Ešalom prve bojne. Drugi pod Ešalom druge bojne.
nastupa treća pješačka bojna na čelu sa zapovjednikom satnikom Nikšom Anušićem. Drugi podešalo treće bojne. Treći podešalo treće bojne. Dame i gospodo, na 113. brigade HV pridodata 126. iz Domobranskoj pukovniji i VZO vod na čelu sa zapovjednikom satnikom Ratkovićem. Dame i gospodo, molimo vas da pozdravite i dragovoljce Domovinskog rata. Nadesno, ravnaj, seć! Pozor! Pozdrav na lijevo! Budre generale, postrojbe 126. postrojbe na vašu smotru. Prijavak podnosi satnik Ivan Jević. Časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Pozor! Dalje su odmor! Za dolazak državne zastave pozdrav na desnu! Zastavu nosi poručnik Srđan Đaković.
su, odmah. Gospodo, pozdravljam sve nazočne goste, učlanike i zaslanika ministra obrane pukovnika Dušana Viru, zaslanika načelnika glavnog stožera i zapovjednika zbornog područja generala pukovnika Antu Gotovinu. Predstavnike županije, gradskih i općinskih vlasti, predstavnike 126. Domobranske pukovnije, invalide Domovinskog rata i sve druge goste i uzvanike. Te vas ovim pozivam na minutu šutnje odamo počast svim poginulim braniteljima i pripadnicima 126. Domobranske pukovnije. Neka im je laka Hrvatska ruka. Dame i gospodo, obratit ću vam se zapovjednik 126. Domobranske pukovnije, satnik Ivan Jenić. Početkom ljeta 1991. godine posle razvino da su projektanti velikosrpizma oružjem Juga Mare odlučili uručiti pravo hrvatskom narodu na njegovu samobitnost i trajanje. Prvi korak njegovog paklenog nauma je uporeba srpske manjine u Hrvatskoj za pobudu i teror koja će brzo prerasti u brutalno rušenje i ubijanje svega Hrvatskog. Sinjska se krajina u tom vihoru nalazi u nezavidnom položaju, opterećena srpskim življem u selima svoga sjevera, vojarnama i vojnim uvjetima na svom području, poglavito u samom gradu, te važnim energetskim objektom branom Peručar, koji su beogradski planeri rata uključili kao cilj ucjene i paklenih prijetnji. Viteška Cetinska krajina pomno prati tijek događaja i pripravlja se za organizirani oružani otpor agresiji. Utemeljenjem proslavljene 4. gardijske brigade u njoj se našla čitava jedna bojna Sinjana. Sazrijevanjem okolnosti baš na današnji dan izveden je napad na vojarne i taj dan spominjemo kao dan 126. Domobranske pukovnije Hrvatske vojske, već tada stasale oružane postrojbe. Ova postrojba Hrvatske vojske u svom hodu ostavlja značajan traga u boju za jug naše domovine. Njezini bojovnici stigli su na sve do Posavine, a u oslobađanju Peruče udio 126. zajedno sa 16. Domobranskom pukovnijom je izniman. No najslavnije je razdoblje u ratnom hodu sinjskih bojovnika boj za Hrvatsku goru Dinaru, što je pukoše vodici slobode Zvonimirovog grada, a onda preko njega čitavoj Dalmaciji, Lici, Baniji i Kordunu. Cetinskom Domobranu Dinara je najsvetija u Hrvatskom gorom. U njezinoj surovoj zimskoj strasti s njom se srodio. Mukom svojih mignjeraca u njoj je prokrčio ceste života. Krvlju svojih vitezova učinio je velednijom. S nje je gledao svoje porobljene i uništene domove. Na njezinim je visovima svrstio nadu konačne slobode svog zavitaja i čitave nam domovine. Zajedno sa pripadnicima najelitnijih hrvatskih postrojbi 4. i 7. gardijske brigade Sinjska je pukovnija bojevala ljuti boj s četnikom i sirovitošću planine, za svaki vis, za svaki kamen, potpuno svjesna značenja Dinare za stezanje kliješta oko vrata srpskoj jaždaji nastanjeno u hrvatskom kraljevskom gradu Kninu. Vojni će teoretičari zajedno sa povjesnicima izučavati odčinu bitke za Dinaru, a mi sa sigurnošću kažemo da nije slučajno baš preko nje stigao hrvatski stijeg Kninskoj tvrđavi. Na ponos i pamćenje 126.
ide dalje sve do konačne pobjede, do zadnje stope slobode i neovisne Hrvatske. Svim pripadnicima 126. domobranske pukovnije čestitam na svemu što su učinili do ove 4. obljetnice svog postojanja. Želeći im još mnoge uspjehe i pobjede, budite ponosni sinovi i sljedbenici dičnih nam sređa. Ratničkom slavom i vještinom upisanih u teškoj, ali časnoj povijesti našeg roda. Naši mrtvi vitezovi neka nađu smiraj u zemlji Hrvatskoj koju su darovani, a njihove duše neka počivaju u rajskim visinama. Dame i gospodo, bio je zapovjednik 126. domobranske pukovnije, satnik Ivan Jenjić. Sada će vam se obratiti izaslanik ministra obrane, zamjenik načelnika političke uprave, pukovnik Dušan Viro. Štovana gospodo, vojnici, Dočasnici i časnici 126. domobranske pukovnije, dragi građani Sinja i Cetinske krajine, prenosim vam iskrene pozdrave i čestitke ministra obrane Republike Hrvatske, gospodina Gojka Šuška, koji vam zahvaljuje za sve što je viteška 126. Sinjska pukovnija učinila za obranu rodne grude i hrvatskih prostora na svom ratnom putu od Vrlike, južnog bojišta pa do završnih operacija na Dinari. Teško je ujedno iskazati sav ponos koju mi Cetinjani i Sinjani osjećamo prema vašem djelu koji ste nesebično doprinijeli da bi danas mirno, bez bojazni od četničkih dalekometnog topništva ovu našu skromnu i svečanost ovdje u Sinju posvetili i prikazali na čast i slavu naših pradjedova i kao zalog mirne budućnosti budućih pokoljenja hrvatskog naroda. U akciji Oluja bili ste snažan vjetar koji je pomeo četničke zlikovce koji su vam se našli na putu. I nastavljajući djela najboljih sinova ove Cetinske krajine, koji su već na početku Domovinskog rata položili svoje živote za mir i slobodu naše lijepe, vi ste, dragi prijatelji, učinili sve što se od hrvatskih muževa i sinova dalo očekivati. Te 1991. godine u kolovozu mjesecu svaki od nas je bio pred životnim izborom. Da li založiti svoj život za obranu ognjišta i svoje obitelji i svoga naroda, ili pak postati izbjeglica, otići u sigurnost zapadnih zemalja. Hvala Bogu da za nas Sinjane i Cetinjane ta dilema nije bila teška. Ostali smo i branili svoj rodni grad i svoju rodnu grudu. I nismo sve ove 4 godine posustali, ne malaktali, nismo ikada doveli u pitanje naš svetni cilj i zadaću koju je pred nas stavio hrvatski narod i vrhovništvo Republike Hrvatske. A to je cjelovitost i suverenost Republike Hrvatske u njenim međunarodnim priznatim granicama, bez zaštita hrvatskog naroda izvan granica Republike Hrvatske. U tom kontekstu moram napomenuti da smo od dragovoljaca koji su s velikim srcem branili domovinu sastavili zasigurno jednu od najelitnijih postrojbi Hrvatske vojske. I danas 126. Sinjska domobranska pukovnija može stati uz bok i gardijskim profesionalnim postrojbama Hrvatske vojske. Sve to zahvaljujući najboljim sinovima svog rodnog kraja koji su stali i branili domovinu. Danas imamo vrhunski izobražene vojsku i časnike i mogu sa sigurnošću reći da nema ovako borbene motivirane vojske ni jedna europska zemlja. Hrvatska budućnost je, zahvaljujući vama, prosperitetna i zasigurno puna mira i blagostanja. Ja vam na kraju želim reći da će uskoro svaki pedalj Hrvatske domovine biti oslobođen, a najbolja i najveća garancija ste vi. Zato
Čestitam vam sinjski vitezovi i budite dostojni vjere i junaštva pradjedova kao što ste i dosad bili. Hvala vam lijepa. Dame i gospodo, zapovjednik spornog područja Split, general pukovnik Ante Gotovina. Vojnici, dočasnici, časnici, štovani gosti. Posebno mi je zadovoljstvo čestitati vam 4. godišnjicu. Ovom prilikom želim istaći značaj i ulogu 126. Domobranske pukovnije koja je svojim ustrojem i ostvarenim rezultatima postala jedna od najelitnijih domobranskih pukovnija Hrvatske vojske. Što je potvrdila sudjelovanjem i bezprijekornim izvršavanjem svih postavljenih zadaća u ranijim i nedavnim operacijama, a posebno u operaciji Ljeto 95 i Oluja. 4-godišnji ratni put pripadnika ove postrojbe u kojoj je čvrsto ugrađena odlučnost, hrabrost, ideal slobode, ali i žrtva. Bio je put konačne pobjede nad neprijateljem. I sada, dok Hrvatska vojska u zbornom području Split čvrsto stoji na međunarodno priznatim granicama i osigurava samostalnost i suverenitet Republike Hrvatske, na njenim prostorima neprijatelj se još uvijek ne miri sa vojničkim porazom i dalje pokušava ugrožavati Republiku Hrvatsku. Stoga je potrebito, uz potvrđeno ratno iskustvo, i nadalje vršiti izobrazbu, jačati vojnu spremnost i budete neprobojni štit naše domovine. Još jednom čestitam u ime zbornog područja Split i moje osobno. Čast mi je i ponos zapovijedati jednom takvom pukovnijom. Nakon generala, predstavnik Splitsko-dalmatinske županije, dožupan Silvio Franchini. Vojnici, dočasnici, časnici, građani Sinja i Cetinske krajine, časni muževi cetinski, donosim vam pozdrave otočnog primorskog dijela naše županije u izraze zahvalnosti za ono što ste učinili za našu domovinu, za našu županiju. Donosim vam pozdrave gospodina župana, županijskog poglavarstva i želim vam ime sve njihovo izraziti zahvalnost. Želim kazati da imaju pred vama, pred vašim djelom respekt i poštovanje i da ste ih zadužili kao i sve nas u Cetinskoj krajini. Sinjani, Cetinjani, kako kroz našu slavnu 126. tako i kroz ostale postrojbe Hrvatske vojske i redarstvo, svagdje u Hrvatskoj gdje su bili od Vukovara, Dervente, Maslenice do juga, pokazali su viteštvo dostojno pradjedova, nisu zakazali nigdje, a dali su velik ulog u ovoj posljednjoj akciji Hrvatske vojske. Ja vam želim poručiti u ime županijskog poglavarstva da ćemo pamtiti vaša djela, da ćemo kao županija i cijela država voditi računa o vama, o onima koji su u ovim bitkama žrtvovali svoje zdravlje ili svoje tijelo, kao i obiteljima onih koji su ostali bez svojih najdražih i o njihovoj djeci. A vama se želim zahvaliti što ste učinili da će se alka do vijeka trčati u Sinju. Neka vas čuva naša čudotvorna Gospa Sinjska. Predstavnik gradskih vlasti i novonastalih općina, gradonačelnik Sinja, Jure Bitunjac. U svjetlosti slobode i ponosa čast mi je u ime gradskog poglavarstva grada Sinja, u ime poglavarstva novonastalih općina u našoj Cetinskoj krajini, u ime načelnika ovdje prisutnih
i moje osobno ime sve vas pozdraviti pripadnike 126. Domobranske pukovnije. Ja sam posebno ponosan, a mislim svaki naš građanin iz Sinja i Cetinske krajine, što nešto više od 50 godina hrvatski vojnik stoji postrojen ovdje u središtu Cetinske krajine na trgu kralja Tomislava na Sinjskoj pijaci. Ja smatram da sad od nas i vi predstavnici, i vi časnici i vojnici 126. Domobranske pukovnije, da toga moramo biti ponosni. Grad Sinj, odnosno gradsko vijeće grada Sinja, respektirajući sve ono što se učinili tijekom Domovinskog rata, za Hrvatsku, za Cetinsku krajinu, za hrvatski narod, dalo je simbolični, ja bih rekao, nagrade, ali to je sve ono što mi možemo dati. To je nagrada 126. Domobranskoj pukovniji, vašem legendarnom zapovjedniku i legendi Sinjskog i Cetinskog odbora srpskog agresoru, pukovniku Anti Kotromanoviću. Evo sve ono što se najviše događa u ovom gradu i našoj Cetinskoj krajini događa se uvijek u mjesecu kolovozu. 1715. kolovoz, 1995. kolovoz. Ali ovo je onaj pravi dogodak u sliku hrvatskog naroda i hrvatske vojske. Gledajte, srpsko pitanje koje se nametilo u Hrvatskoj nešto preko 300 godina, a posebno početkom 17. stoljeća kada je vojna krajina bila izuzeta iz nadležnosti, iz jurisdikcije Hrvatskog sabora i Hrvatskog bana, gdje su Srbi bili povlašteni narod tijekom cijeli ovih 3 stoljeća ovdje. Vi ste konačno to pitanje izbrisali i riješili srpsko pitanje za sva vremena. I to je bilo za 2 dana. Ja vam čestitam na tome. Hrvatski ustroj hrvatske vojske ide stvarno jednim nezamislivim tokom. Čestitam svima vojnicima, vašim zapovjednicima, a mi u cijeloj vlasti, premda možda niste uvijek zadovoljni sa našim poslom, ali učimo se mi zanatu na neki način, ipak smatramo da su pred nama nova rješenja i da ćemo svi skupa u slobodnoj i neovisnoj Hrvatskoj raditi na njenom prosperitetu i dobrobiti njenih građana. Svakome vas, od vas vojnika, vašim obiteljima, želim sve najbolje i ja se nadam da ćete čuvati svoje živote do konačnog oslobođenja cijele Hrvatske domovine. Mogu reći da je bilo primjedbi od građana zašto nije prije dođe, ali morali su znati da 126.